Odaberi bilo koju vedru noć i otiđi negdje gdje je mračno. Daleko od grada, daleko od odsjaja ulične rasvjete i parkirališta. Dopusti svojim očima da se prilagode dok Mliječni put ne postane vidljiv. Ta blijeda, neravnomjerna mrlja koja se proteže nebom od jednog horizonta do drugog. Ono što gledaš je tvoja kućna galaksija. Struktura koja sadrži negdje između 200 i 400 milijardi zvijezda, protežući se oko 100.000 svjetlosnih godina od jednog ruba do drugog. Svjetlost koja dopire do tvojih očiju iz slabih vanjskih dometa Mliječnog puta napustila je te zvijezde prije nekoliko tisuća godina. Prema bilo kojoj mjeri koju osoba može praktički povezati sa svojim proživljenim iskustvom, ovo je već neshvatljiva stvar za promatranje. I to je, u potpunoj slici svemira, u biti jedna točka. Većina ljudi, kada razmišlja o veličini svemira, nosi grubu intuiciju u svojim glavama. On je velik. Nezamislivo velik. Ona vrsta veličine koja svaku ljudsku usporedbu čini beskorisnom. I ta je intuicija ispravna u onoj mjeri u kojoj ide. Ali potpuna stvarnost je nekoliko slojeva čudnija, čak i od onoga što taj dojam sugerira. Svemir nije samo veći nego što svakodnevna intuicija dopušta. On je veći od intuicije koju većina ljudi nosi, čak i nakon što im se kažu službene brojke. Brojka od 93 milijarde svjetlosnih godina, koja se navodi u udžbenicima, opisuje samo onaj dio svemira koji trenutno možemo otkriti svojim instrumentima. Što se nalazi iza toga? Nitko ne zna sa sigurnošću, ali najbolji fizikalni modeli sugeriraju da se svemir nastavlja prema van na udaljenost zbog koje promatrani dio izgleda kao zrno pijeska na plaži. Neki modeli sugeriraju da bi mogao biti beskonačan, bez ikakvog ruba. To je priča koju vrijedi ispričati, ne samo da je svemir velik, već zašto je toliko veći od broja koji obično čuješ i što taj jaz između onoga što vidimo i onoga što postoji zapravo znači za naše razumijevanje toga gdje se nalazimo. Sve počinje pitanjem koje zvuči jednostavno, ali se ispostavlja da je iznenađujuće duboko. Koliko je velik promatrani svemir i zašto je taj broj toliko veći nego što bi trebao biti? Svemir je star 13,8 milijardi godina. To je trenutno najbolja procjena, izvedena iz više neovisnih linija dokaza, temperaturnog uzorka najstarije svjetlosti koju možemo otkriti, obilja vodika i helija preostalih iz ranog svemira, načina na koji su galaksije raspoređene u prostoru. 13,8 milijardi godina star. Ako zadržiš taj broj u glavi i razmisliš o tome koliko je daleko svjetlost mogla otputovati u tom vremenu, odgovor se čini očiglednim. Svjetlost putuje brzinom od otprilike 186.000 milja u sekundi. Brzinom toliko izvanrednom da bi mogla obići Zemlju više od 7 puta u jednoj sekundi. U 13,8 milijardi godina svjetlost bi mogla proputovati 13,8 milijardi svjetlosnih godina. Dakle, promatrani svemir trebao bi biti 13,8 milijardi svjetlosnih godina u bilo kojem smjeru, što mu daje promjer od otprilike 27,6 milijardi svjetlosnih godina. Stvarni broj iznosi 93 milijarde svjetlosnih godina u promjeru. Na prvi pogled ovo se čini nemogućim. Ništa se ne može kretati brže od svjetlosti. Ako ništa nije imalo više od 13,8 milijardi godina za kretanje, kako bilo što može biti udaljeno 46,5 milijardi svjetlosnih godina od nas? Ova očigledna proturječnost jedna je od najčešćih točaka zabune u cijeloj kosmologiji, a njezino rješavanje zahtijeva napuštanje duboko ukorijenjene pretpostavke o tome kako prostor funkcionira. Pretpostavka je da je prostor fiksni, nepromjenjivi spremnik, pozornica na kojoj se objekti kreću. U ovoj mentalnoj slici galaksije su poput bilijarskih kugli koje se kotrljaju po stolu, a ograničenje brzine svjetlosti jednostavno je pravilo o tome koliko brzo kugle mogu putovati.
Ako bi to bilo točno, matematika bi doista dala 27,6 milijardi svjetlosnih godina kao točan odgovor. Ali prostor ne funkcionira tako. Sam prostor se širi. Tkanina prostora, geometrija svemira, neprekidno se rasteže od velikog praska, noseći materiju ugrađenu u nju sa sobom. I ovo rastezanje ne krši nikakva pravila, jer se ništa zapravo ne kreće kroz prostor brže od svjetlosti. Galaksije ne putuju poput projektila ispaljenih prema van iz eksplozije. One su više poput točaka naslikanih na balonu koji se napuhuje. Kako se balon širi, točke se udaljavaju, ne zato što same točke jure po gumi, već zato što guma između njih raste. Prividna brzina kojom se dvije točke na suprotnim stranama balona odvajaju jedna od druge može premašiti bilo koje fizičko ograničenje brzine, jer odražava rast prostora, a ne kretanje kroz njega. To znači da je svjetlost koja upravo sada dopire do tvojih očiju iz najudaljenijih objekata u svemiru emitirana prije nekoliko milijardi godina iz galaksija, koje su u vrijeme emisije bile mnogo bliže nama nego što su danas. Dok je svjetlost putovala prema nama, prostor kroz koji se kretala i sam se širio. Odredište se neprestano udaljavalo čak i dok je svjetlost bila na putu. Galaksije koje su emitirale najstariju svjetlost koju trenutno možemo otkriti, bile su udaljene oko 42 milijuna svjetlosnih godina kada su je emitirale. Do trenutka kada ta svjetlost konačno stigne do nas danas, te su galaksije ekspanzijom prostora odnesene na udaljenost od oko 46,5 milijardi svjetlosnih godina u svakom smjeru. Zato promatrani svemir ima polumjer od 40,5 milijardi svjetlosnih godina, a ne 13,8 milijardi. Svemir koji možemo vidjeti stoga nije snimka svemira kakav postoji upravo sada. To je slojeviti arhiv svemira u različitim vremenima. Gledanje daleko u daljinu i gledanje daleko u prošlost ista su stvar, jer je svjetlosti koja nam prikazuje udaljene objekte trebalo mnogo vremena da stigne ovamo. Kada astronomi usmjere teleskope prema galaksijama udaljenim milijardama svjetlosnih godina, oni vide te galaksije onakvima kakve su bile prije milijardi godina. Najudaljeniji vidljivi objekti nalaze se toliko daleko u prošlosti da su među prvim galaksijama koje su ikada nastale. A izvan ruba promatranog svemira, svemir se gotovo sigurno nastavlja. Svjetlost iz regija udaljenijih od 46,5 milijardi svjetlosnih godina jednostavno još nije imala vremena stići do nas. Te regije postoje. Materija postoji tamo. Galaksije se, pretpostavlja se, tamo upravo sada formiraju i razvijaju. Ali njihova svjetlost nije stigla. I pod trenutnim uvjetima vođenim ubrzanim širenjem svemira, svjetlost iz najudaljenijih regija nikada neće stići. Promatrani svemir stoga nije fizički rub. To je horizont. Granica definirana starošću svemira i brzinom svjetlosti, iza koje ostatak kozmosa postoji, ali nam ostaje nevidljiv. Da bi se doista osjetila težina onoga što kozmička ekspanzija znači, pomaže razmisliti o tome što se događa sa svjetlošću dok putuje kroz svemir koji se širi. Kada galaksija emitira snop svjetlosti, ta svjetlost ima specifičnu valnu duljinu. Udaljenost između uzastopnih vrhova valova, koja određuje hoće li se u vidljivom spektru registrirati kao plava ili crvena ili negdje između. Plava svjetlost ima kraće valne duljine. Crvena svjetlost ima duže. Kako emitirana svjetlost putuje kroz prostor, prostor kroz koji se kreće nastavlja se širiti. To širenje rasteže svjetlosni val zajedno s prostorom. Svaki put kada svemir naraste za određeni postotak, valna duljina svjetlosti koja putuje raste za isti postotak. Do trenutka kada svjetlost stigne do udaljenog promatrača, rastegnuta je na dužu valnu duljinu nego kada je emitirana.
To je ono što astronomi nazivaju crveni pomak. I to je jedan od najmoćnijih alata u kozmologiji. Svaki element emitira i apsorbira svjetlost na karakterističnim valnim duljinama, što je vrsta otiska prsta koji spektroskopi mogu pročitati. Kada se analizira svjetlost iz udaljene galaksije i ti se otisci prstiju pronađu pomaknuti prema crvenom kraju spektra, astronomi mogu točno izračunati koliko se rastezanje dogodilo i stoga koliko se svemir proširio otkako je ta svjetlost emitirana. Crveni pomak je izravno mjerenje kozmičke ekspanzije. Edwin Hubble, radeći 1920. godina, bio je prvi koji je to sustavno dokumentirao. Izmjerio je udaljenosti do niza galaksija koristeći promjenjive zvijezde zvane cefeide. Zvijezde čija svjetlost fluktuira brzinom koja je točno povezana s njihovim sjajem, što ih čini pouzdanim kozmičkim mjernim štapićima. I usporedio te udaljenosti s crvenim pomacima svake galaksije. Uzorak je bio nepogrešiv. Udaljenije galaksije pokazivale su veće crvene pomake. Što je galaksija bila udaljenija, činilo se da se brže udaljava. Ovaj odnos postao je poznat kao Hubbleov zakon i on je izvan razumne sumnje utvrdio da svemir nije statičan, već da se širi u svim smjerovima istovremeno, bez središta i bez ruba. Broj koji opisuje stopu tog širenja, koliko brzo se prostor širi po jedinici udaljenosti, naziva se Hubbleova konstanta, obično pisana kao H0. Njezino trenutno najbolje mjerenje iznosi približno 67 do 73 km u sekundi po megaparseku, ovisno o metodi mjerenja. Ono što to znači jednostavnim rječnikom jest da se za svaka 3,26 milijuna svjetlosnih godina udaljenosti između dviju točaka u prostoru te dvije točke udaljavaju brzinom od oko 67 do 73 km u sekundi zbog širenja prostora. Za galaksije koje su dovoljno blizu da je gravitacija značajnija od širenja. Galaksije u našem neposrednom kozmičkom susjedstvu, poput Andromede, širenje je nadvladano i nevažno. Ali za galaksije na udaljenostima od 100 milijuna svjetlosnih godina, širenje dominira i što je galaksija udaljenija, to se brže čini da se udaljava. Na određenoj udaljenosti brzina udaljavanja jednaka je brzini svjetlosti. Izvan te udaljenosti brzina udaljavanja premašuje brzinu svjetlosti. To ne znači da se bilo što u tim udaljenim regijama kreće brže od svjetlosti kroz prostor. To znači da sam prostor raste dovoljno brzo da efektivna brzina razdvajanja između nas i tih udaljenih točaka premašuje kozmičko ograničenje brzine. Za galaksije izvan ovog praga, nova svjetlost koju danas emitiraju nikada neće stići do nas. Prostor između nas širi se brže nego što ga svjetlost može prijeći. Ovo nije budući problem koji treba riješiti bolja tehnologija. To je fizika načina na koji prostor funkcionira u ubrzanom, širećem svemiru. Galaksije s druge strane ovog horizonta efektivno su izgubljene za nas zauvijek. A horizont nije statičan. On se kreće. Kako se svemir nastavlja širiti, a širenje se nastavlja ubrzavati pod utjecajem tamne energije, sve više i više galaksija na kraju će prijeći prag i nestati iz našeg vidokruga. Njihova će svjetlost biti pomaknuta u crveno u valne duljine preduge za otkrivanje, a njihova brzina udaljavanja prebrza da bi bilo koji budući foton premostio taj jaz. Negdje je oko 380.000 godina nakon velikog praska, kada se svemir proširio i ohladio dovoljno da se elektroni i protoni po prvi put spoje u neutralne atome vodika, dogodilo se something izvanredno. Svemir je postao proziran. Prije tog trenutka svemir je bio ispunjen gustom plazmom slobodno letećih elektrona i protona i svjetlost nije mogla slobodno putovati kroz nju. Sva je foton koji se pokušao kretati kroz ovu plazmu gotovo se odmah sudario sa slobodnim elektronom
i raspršio u novom smjeru. Rani svemir bio je neproziran na isti način na koji je gusta magla neprozirna. Svjetlost je neprestano međusobno djelovala s materijom, nesposobna putovati ravnom linijom više od sićušne udaljenosti prije nego što bi bila skrenuta. Da si mogao postojati unutar ranog svemira u tih prvih nekoliko stotina tisuća godina, bio bi okružen vrućim, svjetlim, potpuno neprobojnim zidom goruće plazme u svakom smjeru. Gledanje prema van bilo bi poput pokušaja gledanja kroz površinu sunca. Kada se svemir ohladio dovoljno da se elektroni i protoni smjeste u neutralni vodik, situacija se naglo promijenila. Neutralni vodik ne raspršuje svjetlost na isti način kao plazma slobodnih elektrona. Svemir se u biti raščistio, poput magle koja se podiže. Fotoni koji su stotinama tisuća godina bili zarobljeni u plazmi iznenada su oslobođeni, slobodni putovati ravnim linijama kroz svemir. Oni putuju od tada. Te oslobođene fotone danas otkrivamo kao kozmičko mikrovalno pozadinsko zračenje, obično zvano CMB. U kojem god smjeru usmjerio dovoljno osjetljiv mikrovalni detektor, primaš slabi signal od tih drevnih fotona koji putuju 13,8 milijardi godina nakon svog oslobađanja i čije su izvorne valne duljine širenjem svemira rastegnute od vidljive svjetlosti do mikrovalova. CMB ravnomjerno ispunjava nebo, stižući iz svih smjerova, na temperaturi od oko 2,7 stupnjeva iznad apsolutne nule. Površina s koje su ti CMB fotoni oslobođeni naziva se površina posljednjeg raspršenja. I ona predstavlja apsolutnu granicu onoga što nam bilo koje promatranje temeljeno na svjetlosti ikada može pokazati. Bez obzira na to koliko teleskop postane moćan, bez obzira na to koliko su osjetljivi njegovi detektori, ne može se vidjeti kroz CMB zid. Sve s njegove druge strane, svemir prije 380.000 godina, bilo je neprozirno i svjetlost iz te ere nikada nije pobjegla dovoljno slobodno da bi nam danas prenijela informacije. CMB nije samo najstarija svjetlost koju možemo otkriti. To je temeljni strop optičkog promatranja. Ono što ovo čini značajnim za pitanje veličine svemira jest to što CMB stiže s udaljenosti od oko 46 milijardi svjetlosnih godina u svakom smjeru. Površina posljednjeg raspršenja definira vidljivu sferu, vanjsku ljusku promatranog svemira. Sve unutar te sfere je, u načelu, nešto što bismo mogli proučavati. Sve izvan nje nam je ili nevidljivo zbog fizike, ili nedostižno svjetlošću s obzirom na trenutnu starost svemira. Sam CMB, međutim, nije bez obilježja. Mapiran u izvanrednim detaljima od strane svemirskih zvjezdarnica COBE u ranim 1990-ima, VMAP u 2000-ima i najpreciznije satelitom Planck, koji je završio svoju misiju 2013. godine, CMB pokazuje sićušne temperaturne varijacije, fluktuacije od otprilike jednog dijela u 100.000 u odnosu na prosječnu temperaturu. Ove fluktuacije nisu šum. One su fosilni otisci kvantnih varijacija gustoće iz najranijih trenutaka svemira, zamrznuti u CMB-u kada se plazma raščistila. Gušće regije odgovaraju malo toplijim zakrpama, rijeđe regije odgovaraju malo hladnijim. Ove sićušne razlike u gustoći postale su tijekom sljedećih 100 milijuna godina sjeme svake strukture velikih razmjera u svemiru, svake galaksije, svakog jata galaksija, svake goleme niti kozmičke mreže. Karta CMB-a je, u stvarnom smislu, slika bebe svega što je ikada postojalo. Ona nam također govori nešto neočekivano o cjelokupnoj geometriji svemira. Kada bi svemir bio zakrivljen na način na koji je sfera zakrivljena, karakteristična veličina uzoraka fluktuacije CMB-a činila bi se ili većom ili manjom od očekivane, ovisno o smjeru zakrivljenosti.
Ono što mjerenja CMB-a pokazuju jest da je svemir ravan, ili vrlo blizu tome, što znači da se geometrijska pravila euklidskog prostora primjenjuju na velikim skalama. Paralelne linije ostaju paralelne, a kutovi trokuta zbrojeni daju 180 stupnjeva. Ravan svemir je svemir koji se može beskonačno protezati u svim smjerovima. CMB je u skladu sa svemirom koji nema ruba, nema granice i nema središta. Kako je vidljivi svemir postao tako velik, tako uniforman, tako ravan? Odgovor je, prema teoriji koja sada čini kamen temeljac moderne kozmologije, taj da je svemir prošao kroz razdoblje gotovo neshvatljivo brzog širenja u svom prvom sićušnom djeliću sekunde. Širenja tako brzog i tako ekstremnog da zasjenjuje svako drugo širenje koje je svemir doživio prije ili poslije toga. Ova teorija naziva se kozmička inflacija, a prvi ju je predložio fizičar Alan Guth 1980. godine dok je radio na Cornellu. Guth je prvobitno pokušavao riješiti sasvim drugačiji problem. Povezan s određenim egzotičnim česticama zvanim magnetski monopoli, koje je fizika predviđala da bi trebale biti uobičajene u ranom svemiru, ali ih nitko nikada nije otkrio. I otkrio je da bi kratko razdoblje eksponencijalnog širenja na samom početku povijesti svemira riješilo taj problem i nekoliko drugih istovremeno. Problem za čije je rješavanje inflacija bila najelegantnije osmišljena naziva se problem horizonta. On glasi ovako: CMB je gotovo savršeno uniforman u temperaturi u svakom smjeru. Temperatura na suprotnim stranama neba razlikuje se za manje od jednog dijela u 100.000. Ovo je čudno, jer su regije svemira koje su proizvele CMB na suprotnim stranama neba toliko udaljene da, pod normalnim stopama širenja, nikada ne bi trebale biti u kontaktu jedna s drugom. Nije bilo dovoljno vremena, even brzinom svjetlosti, da te regije razmijene informacije ili toplinu na način koji bi objasnio zašto su na praktički identičnim temperaturama. Dva mjesta koja nikada nisu komunicirala nekako su došla do istih uvjeta. Svemir je previše uniforman da bi se objasnio običnom fizikom. Inflacija to rješava predlažući da je sva materija u promatranom svemiru bila, prije nego što je inflacija počela, zbijena u regiju toliko malu da je bila u potpunom toplinskom kontaktu sama sa sobom. Sve se dodirivalo, sve je bilo pomiješano. Zatim u vremenskom prozoru, koji je započeo oko jedne 10.000 milijarditinke sekunde nakon velikog praska, svemir je prošao kroz eksplozivno širenje vođeno odbojnim oblikom gravitacije, svojstvom samog praznog prostora tijekom te ere. Svemir se napuhnuo za faktor od najmanje 10 na 26 potenciju. Neke procjene stavljaju faktor širenja i više, u trajanju koje se mjeri u djelićima djelića sekunde. Prostor se udvostručio u veličini ogroman broj puta u biti nikakvom vremenu. Uključene brojke teško je zadržati u umu bez vrtoglavice. Cijela regija prostora koja će kasnije postati promatrani svemir, svih 93 milijarde svjetlosnih godina, svi bilijuni galaksija, bila je prije inflacije manja od protona. Napuhnula se do otprilike veličine grejpa do kraja inflacijskog razdoblja. Sve što možemo vidjeti ili što bismo ikada mogli vidjeti potječe iz regije prostora manje od jedne atomske jezgre. Ono što je okončalo inflaciju bio je proces analogan faznom prijelazu. Sličan smrzavanju vode u led, promjena u stanju polja koje je pokretalo širenje. Kako je inflacija završila, golema količina energije pohranjena u inflacijskom polju oslobođena je kao obične čestice i zračenje, preplavljujući novo prošireni svemir vrućom, gustom plazmom, koja će se na kraju ohladiti u atome, zvijezde i galaksije koje vidimo danas. Ovo je u vrlo stvarnom smislu sam veliki prasak. Prasak nije bio početak širenja.
već trenutak kada je inflacija prenijela svoju energiju na materiju i zračenje. Vrijedi se zadržati na dvijema ključnim posljedicama inflacije. Prva je ta da ona objašnjava ravnost svemira. Ako napuhneš bilo koju zakrivljenu površinu za ogroman faktor, ona postaje lokalno ravna. Na isti način na koji se površina Zemlje čini ravnom svima koji stoje na njoj, jer je zakrivljenost raspoređena na tako golemo područje da se ne može otkriti na lokalnoj skali. Inflacija je toliko enormno rastegnela svemir da je svaka početna zakrivljenost postala zanemariva. Svemir izgleda ravno jer je napuhnut ravno. Druga posljedica je više uznemirujuća. Inflacija je proširila svemir do veličine koja je znatno veća od dijela koji možemo vidjeti. Promatrani svemir, ta sfera od 93 milijarde svjetlosnih godina, gotovo je sigurno samo sićušni dijelić ukupnog svemira stvorenog inflacijom. Ostatak leži izvan našeg kozmičkog horizonta, nevidljiv ne zato što ne postoji, već zato što svjetlost s njega nije imala vremena stići do nas i zato što širenje prostora odnosi te udaljene regije brže nego što svjetlost može prijeći intervenirajuću udaljenost. Prava veličina svemira, kako je predviđa inflacija, čini da promatrani svemir izgleda kao pogreška zaokruživanja. Dakle, ako je promatrani svemir samo djelić cjeline, koliko je veća cijela stvar? Ovo je pitanje kojemu fizika može pristupiti, ali ne može u potpunosti odgovoriti, jer po definiciji ne možemo promatrati regije izvan našeg kozmičkog horizonta. Možemo, međutim, iskoristiti ono što znamo o fizici inflacije kako bismo razmislili o tome što bi se tamo moglo nalaziti. Jedan trag dolazi od ravnosti svemira. Mjerenja CMB-a pokazuju da svemir odstupa od savršene ravnosti za najviše oko 0,4%. On je vrlo blizu točno ravnog. Da bi svemir danas, nakon 13,8 milijardi godina širenja, bio tako ravan, početni uvjeti tijekom inflacije morali su biti podešeni na ravnost s ekstremnom preciznošću. Ili svemir mora biti toliko velik da je svaka zakrivljenost raspoređena na regiju daleko veću od one koju možemo vidjeti. Ako svemir ima blagu pozitivnu zakrivljenost, poput površine goleme sfere, i njegova je zakrivljenost u skladu s gornjom granicom mjerenja ravnosti, tada puni sferni svemir ima polumjer od najmanje 250 puta većeg od polumjera promatranog svemira. To znači da bi ukupni svemir sadržavao najmanje 250 na treću potenciju ili otprilike 15 milijuna puta veći volumen od promatranog svemira. Drugi koji su prošli kroz slične izračune koristeći drugačije pretpostavke o granicama ravnosti, procijenili su da svemir mora imati polumjer od najmanje 1000 puta većeg od promatrane sfere. Neke procjene idu i daleko više. Iskrena kozmološka pozicija jest da ne znamo veličinu ukupnog svemira. Ono što možemo reći s povjerenjem jest da promatrani dio, impresivan kakav jest, gotovo sigurno nije sve što postoji. Inflacijska paradigma, koja je najbolje dostupno objašnjenje za uniformnost i ravnost CMB-a i koja daje specifična predviđanja potvrđena promatranjem, implicira ukupni svemir daleko veći od promatranog. Mala, ali značajna mogućnost jest da je ukupni svemir uistinu beskonačan, protežući se bez ograničenja u svim smjerovima, sadržavajući beskonačan broj galaksija, zvijezda i planetarnih sustava. U beskonačnom svemiru svaka moguća konfiguracija materije ponovila bi se beskonačan broj puta na dovoljno velikim udaljenostima, jer postoji samo konačno mnogo načina da se rasporedi konačna količina materije u konačnoj regiji. Implikacije ovoga dovoljno su čudne da ih za sada ostavimo po strani, ali logično proizlaze iz matematike beskonačnog prostora. Ako je inflacija upravljala najranijim širenjem svemira, nešto drugo upravlja širenjem koje se događa upravo sada, a ono što se događa upravo sada ispostavilo se duboko neočekivanim. Prije 1998. godine
Konsenzus među kozmolozima bio je da se svemir usporava. Veliki prasak dao je golemi zamah širenju prema van, a gravitacija, privlačenje između sve materije u svemiru, primjenjivala je neprekidnu kočnicu. Jedina stvarna rasprava vodila se oko toga je li to kočenje dovoljno snažno da na kraju zaustavi širenje i povuče sve natrag u veliko urušavanje. Ili je pak preslabo da bi ikada spriječilo svemir da vječno plovi prema van. Ono o čemu nitko nije ozbiljno razmišljao bila je mogućnost da se širenje ubrzava. Dva neovisna istraživačka tima promijenila su to 1998. godine. Oba su proučavala supernove tipa 1A, specifičnu kategoriju zvjezdanih eksplozija koja služi kao izvanredno pouzdan kozmički mjerni štapić, jer je fizika tih eksplozija dovoljno dobro shvaćena da se njihov stvarni sjaj može izračunati neovisno o udaljenosti. Uspoređujući koliko sjajna izgleda udaljena supernova tipa 1, a u odnosu na to koliko je zapravo sjajna, astronomi mogu točno izračunati koliko je bila udaljena kada je eksplodirala. Jedan tim predvodio je Saul Perlmutter, drugi su predvodili Brian Schmidt i Adam Riess. Ono što su oba tima otkrila bilo je da su udaljene supernove bile bljeđe od očekivanog, dosljedno bljeđe, za iznos koji je ukazivao na to da su bile udaljenije nego što su tadašnji modeli predviđali. Širenje svemira nije se usporavalo u vrijeme kada su te supernove eksplodirale. Ono se ubrzavalo. Stopa širenja svemira bila je veća u nedavnoj prošlosti nego što su predviđali modeli bez ubrzanja. Nešto je aktivno guralo prostor, djelujući protiv gravitacije, tjerajući svemir da se širi sve brže i brže, umjesto sve sporije i sporije. Ovo otkriće donijelo je Perlmutteru, Schmidtu i Riessu Nobelovu nagradu za fiziku 2011. godine. Ono što su otkrili bio je promatrački potpis onoga što se danas naziva tamna energija, svojstvo samog prostora koje uzrokuje ubrzavanje širenja. Tamna energija je dominantna komponenta ukupnog energetskog proračuna svemira, čineći otprilike 68% svega. Obična materija, tvar koja čini zvijezde, planete, plin i prašinu, čini samo oko 5%. Tamna materija, nevidljiva gravitacijska skela, koja drži galaksije na okupu i čija čestična priroda ostaje nepoznata, čini oko 27%. Tamna energija, koja čini golemu većinu onoga što postoji, ostaje gotovo u potpunosti tajanstvena. Vodeći teoretski opis tretira je kao kozmološku konstantu, fiksnu gustoću energije svojstvenu praznom prostoru, istu posvuda i konstantnu tijekom vremena. Einstein je zapravo uveo ovaj koncept 1917. godine kako bi njegove jednadžbe mogle opisati statični svemir, prije nego što su Hubbleova promatranja jasno pokazala da se svemir širi, nakon čega je Einstein navodno to nazvao svojom najvećom pogreškom. Povijest ima svoj način ironije. Stvar za koju je Einstein mislio da je pogrešna, ispostavila se kao najvažnija komponenta stvarnog svemira. Je li tamna energija uistinu konstanta ili se razvija tijekom vremena, pitanje je koje se upravo sada aktivno istražuje. Spektroskopski instrument za tamnu energiju, poznat kao DESI, mapira strukturu svemira velikih razmjera u detaljima bez presedana, stvarajući trodimenzionalnu kartu desetaka milijuna galaksija koja se proteže milijardama godina unatrag u kozmičkom vremenu. Rezultati DESI-a objavljeni 2024. i 2025. godine, kombinirajući podatke o barijonskim akustičnim oscilacijama s drugim kozmološkim mjerenjima, proizveli su naznake da tamna energija možda nije fiksna konstanta, već nešto što se mijenja tijekom vremena, slabeći kako svemir stari. Dokazi nisu konačni, ne dostižu statistički prag koji fizičari zahtijevaju prije nego što nešto nazovu otkrićem, ali su dovoljno dosljedni da je suglasnik suradnje Will Percival javno primijetio kako se čini da se najjednostavnije objašnjenje za ono što vidimo mijenja. Ako se tamna energija doista razvija, a ne ostaje konstantna,
Implikacije za budućnost svemira su duboke. Slabljenje tamne energije moglo bi usporiti ubrzanje tijekom vremena, mijenjajući putanju svega što slijedi. Jačanje tamne energije moglo bi u konačnici dovesti do katastrofalnog završetka zvanog veliko kidanje, u kojem se širenje ubrzava toliko nasilno da razdire najprije jata galaksija, zatim galaksije pa sunčeve sustave, planete, te na koncu pojedinačne atome, sve dok se sam prostor ne rastrga. Što je tamna energija zapravo? Je li to svojstvo vakuuma, novo polje? Posljedica nepoznate fizike na kvantnoj razini? Možda je najdublje neriješeno pitanje u cijeloj fizici. Ono što je sigurno jest ovo: tamna energija kontrolira veličinu i sudbinu promatranog svemira. Ona je motor ubrzanog širenja, koje već odnosi najudaljenije galaksije izvan našeg dosega. Ona određuje koliki će dio svemira ikada biti vidljiv bilo kojem promatraču na Zemlji. A mi još uvijek ne znamo što je ona. U modernoj kozmologiji postoji neslaganje koje raste već više od jednog desetljeća, opirući se svakom pokušaju da ga se objasni i odbaci, a koje sada doseže razinu statističkog značaja, zbog koje njegovo ignoriranje više nije održivo. Problem je u tome što dvije različite, pažljivo provedene metode mjerenja brzine trenutnog širenja svemira daju različite odgovore. Jedna metoda promatra rani svemir. Uzorak temperaturnih fluktuacija u CMB-u kodira stopu širenja u to vrijeme, a pokretanjem jednadžbi kozmološke evolucije prema naprijed do današnjih dana, astronomi mogu predvidjeti kolika bi trebala biti trenutna stopa širenja. To daje vrijednost od približno 67 km u sekundi po megaparseku per seku. 67 km u sekundi dodatnog razdvajanja za svaki milijun parseka udaljenosti između dviju točaka. Druga metoda mjeri širenje izravno u lokalnom svemiru, koristeći lanac mjerenja udaljenosti nazvan kozmološke ljestvice udaljenosti. Cefeide kalibriraju udaljenosti do obližnjih galaksija. Te se kalibrirane galaksije zatim koriste za mjerenje udaljenosti do onih udaljenijih. A te udaljenije galaksije služe kao osnova za izravno mjerenje stope širenja, koristeći odnos između udaljenosti i brzine udaljavanja. Ova metoda, koju su proveli timovi uključujući suradnju SH0 EE Isčijevanje predvođenu Adamom Reesom, daje vrijednost od približno 73 km u sekundi po megaparseku. 73 i 67. Ti se brojevi čine bliskima, ali granice pogreške na svakom mjerenju sada su dovoljno male da je jaz između njih statistički ogroman. Prema najnovijim analizama, odstupanje iznosi oko 5 sigma. Prag koji fizičari obično koriste kako bi proglasili otkriće, što znači da je vjerojatnost da je jaz rezultat pukog slučaja otprilike 1:3,5 desetinki milijuna. Ovo nije nejasnoća koju će bolji podaci vjerojatno isprati. Nešto je doista pogrešno, bilo u mjerenjima ili u temeljnom kozmološkom modelu. Ovo neslaganje naziva se Hubbleova napetost i ono je jedno od najaktivnijih područja istraživanja u kozmologiji danas. Predloženo je nekoliko kategorija objašnjenja. Jedna je da neka nepoznata sustavna pogreška ostaje u jednom ili oba mjerna lanca. Neuračunati izvor pristranosti zbog kojeg rezultati izgledaju drugačije kada bi se trebali podudarati. Svemirski teleskop James Webb sada je potvrdio mjerenja udaljenosti pomoću cefeida, koja podupiru lokalno mjerenje s većom preciznošću nego što je to ikada prije bilo moguće, čineći jednostavnu pogrešku u kalibraciji manje vjerojatnom. Druga je mogućnost da je sam standardni kozmološki model nepotpun, da je neki element fizike ranog svemira koji se koristi za interpretaciju CMB-a pogrešno izračunat, ili da je postojala faza ubrizgavanja energije u ranom svemiru koja nije uzeta u obzir. Treća mogućnost, najradikalnija i najzanimljivija, jest da je tamna energija ili povijest širenja svemira
drugačija od onoga što predviđaju najjednostavniji modeli, što bi zahtijevalo revidiranje temeljnih jednadžbi koje opisuju kako se svemir razvijao. Kakvo god se rješenje pokazalo, Hubbleova napetost je signal. To je pukotina u standardnom modelu kozmologije. Modelu koji je bio izvanredno uspješan u objašnjavanju gotovo svega promatranog, sugerirajući da nešto važno o svemiru još uvijek nije shvaćeno. S obzirom na to da standardni model već sadrži dvije potpuno zagonetne komponente, tamnu materiju i tamnu energiju, čija fizikalna priroda ostaje nepoznata, otkriće da se njegova predviđanja ne podudaraju posve s njegovim mjerenjima u eri visoke preciznosti manje je iznenađenje, a više potvrda da je model još uvijek nepotpun. Kada znanstvenici kažu da svemir ima 93 milijarde svjetlosnih godina u promjeru, većina ljudi to prihvaća na isti način na koji prihvaća brojku za državni dug ili broj stanica u ljudskom tijelu. Preveliko za vizualizaciju, priznato kao stvarno, ali nikada zapravo proživljeno. Skala prođe, a da se ne usadi. To je temeljni izazov kozmičkih udaljenosti. Brojevi su stvarni, mjerenja su precizna, ali ljudska intuicija razvila se za rukovanje udaljenostima mjerenim u stopama i miljama i možda povremenim dugim putovanjima automobilom. Ona nema opremu za 93 milijarde svjetlosnih godina, ili za 4,2 svjetlosne godine, ili za 1,3 svjetlosne sekunde koje dijele Zemlju od mjeseca. Jedna svjetlosna godina je udaljenost koju svjetlost proputuje u jednoj godini. Svjetlost se kreće brzinom od otprilike 186.000 milja u sekundi. U godini dana, koja sadrži oko 31,5 milijuna sekundi, svjetlost prijeđe približno 5,88 bilijuna milja. Jedna svjetlosna godina iznosi gotovo 6 bilijuna milja. Najbliža zvijezda našem Suncu, Proxima Centaura, crveni patuljak, nalazi se 4,2 svjetlosne godine daleko. To je približno 25 bilijuna milja praznog prostora, od kojeg gotovo ništa ne sadrži bilo što značajno. Svemirskoj letjelici koja putuje brzinom New Horizonsa, najbrže sonde koju je čovječanstvo ikada lansiralo, trebalo bi otprilike 78.000 godina da prijeđe tu udaljenost. Najbliža velika galaksija vidljiva golim okom na sjevernoj hemisferi, galaksija Andromeda, naš najbliži veliki susjed, udaljena je 2,5 milijuna svjetlosnih godina. Svjetlost koja večeras stiže iz Andromede napustila je tu galaksiju prije 2,5 milijuna godina, kada su rani hominidi hodali afričkom savanom, a koncept galaksije nije postojao ni u jednom umu nigdje na Zemlji. Andromeda se od tada promijenila, evoluirala je, formirala nove zvijezde, doživjela događaje, a te promjene nećemo moći promatrati još 2,5 milijuna godina. To su udaljenosti unutar našeg neposrednog kozmičkog susjedstva. Rastegnemo li se dalje do jata Djevice, najbližeg velikog jata galaksija, udaljenost iznosi 53 milijuna svjetlosnih godina. Svjetlost koja večeras tu stiže iz jata Djevice napustila je te galaksije prije otprilike 53 milijuna godina, kada planet nije imao travu, kada su preci svih papkara bili mala stvorenja koja su živjela u šumama, kada su kontinenti bili raspoređeni donekle drugačije nego što su danas. Trenutno stanje jata Djevice, kako te galaksije izgledaju upravo sada, dok razmišljamo o ovome upravo sada, nevidljivo nam je čekajući u tranzitu desecima milijuna godina. Gurnemo li se još dalje na udaljenost od 5 milijardi svjetlosnih godina, svjetlost koja stiže odande govori ti kako je svemir izgledao kada Sunce i Zemlja još nisu bili formirani. Na 10 milijardi svjetlosnih godina svemir je bio u eri prije nego što je rođena jedna zvijezda u disku Mliječnog puta. Na 13 milijardi svjetlosnih godina prve su se galaksije tek spajale iz oblaka plina u svemiru,
koji se tek nedavno dovoljno raščistio da omogući svjetlosti slobodno putovanje. A rub promatranog svemira, točka iznad koje svjetlost još nije stigla, nalazi se na 46,5 milijardi svjetlosnih godina u svakom smjeru. Ono što otkrivamo s te udaljenosti nije svjetlost s bilo koje galaksije ili zvijezde. To je CMB sjaj vruće plazme iz razdoblja od 380.000 godina nakon velikog praska, koji još uvijek stiže s te goleme udaljenosti, jer je svemir već bio toliko velik kada je emitiran. Na toj udaljenosti nema vidljivih galaksija, jer se galaksije još nisu bile formirale. Najudaljenije galaksije koje se mogu otkriti nalaze se nekoliko stotina milijuna svjetlosnih godina bliže, iz ere kada su se prve zvijezde upalile i kada je završilo dugo mračno doba svemira između emisije CMB-a i prve svjetlosti. Na ovome se vrijedi zaustaviti. Kada se svemirski teleskop James Webb usmjeri prema nekoj regiji neba i vrati slike najranijih poznatih galaksija, objekata otkrivenih na crvenim pomacima od 12, 14, 16, što predstavlja svjetlost emitiranu samo 300 do 400 milijuna godina nakon velikog praska. To nisu slike onoga kako te galaksije izgledaju sada. To su slike onoga kako su te galaksije izgledale prije gotovo 13,5 milijardi godina. Same galaksije su se gotovo sigurno promijenile do neprepoznatljivosti. Ili su se spojile s drugima, ili su evoluirale u nešto potpuno drugačije u milijardama godina koje su prošle otkako je njihova svjetlost emitirana. Slika je fosil. Živa galaksija nalazi se posve drugdje, na lokaciji određenoj 13,5 milijardi godina naknadnog kretanja kroz širi se kozmos, i pokazuje nam lice koje više ne nosi. Gledanje u svemir stoga nikada nije sasvim njegovo viđenje. To je uvijek čitanje poruke poslane davno s mjesta koje više ne postoji u obliku koji poruka opisuje. Što je nešto udaljenije, to je poruka starija. Cijeli promatrani svemir je slojeviti arhiv prošlih stanja, a ne snimka sadašnjosti. Riječ sada je temeljno lokalna. Preko kozmoloških udaljenosti ne postoji smisleno zajedničko sada. Postoje samo poruke koje svjetlost nosi iz različitih prošlosti, stižući u različito vrijeme, gradeći sliku čije su komponente međusobno odvojene milijardama godina. Prije nego što krenemo dalje u geometriju i skalu svemira, priroda materije koja čini njegovu strukturu zaslužuje više od prolaznog spomena, jer je tamna materija ključna za sve što se tiče načina na koji je svemir izgrađen. Tamna materija ne emitira svjetlost. Ona ne reflektira svjetlost. Ona ne apsorbira svjetlost. Ona stupa u interakciju s običnom materijom samo putem gravitacije. To je čini nevidljivom za svaki optički, radio, infracrveni, ultraljubičasti i rendgenski instrument ikada izgrađen, što je izvanredno ograničenje, jer tamna materija čini približno 27% ukupnog energetskog sadržaja svemira u usporedbi sa samo oko 5% za običnu materiju. Sve zvijezde, planeti, oblaci plina, crne rupe i prašina koji čine vidljivi svemir, sve što je ikada izravno promatrano bilo kojim teleskopom, iznosi manje od 1/5 doprinosa masi koji daje tamna materija. Prvi uvjerljivi dokaz za tamnu materiju došao je od Fritza Zwickija 1933. godine. Proučavajući jato Koma, veliko jato galaksija udaljeno oko 320 milijuna svjetlosnih godina, Zwicky je izmjerio orbitalne brzine galaksija unutar njega. Princip je isti onaj koji upravlja načinom na koji planeti kruže oko Sunca. Brzina objekta u orbiti ovisi o masi zatvorenoj unutar njegove orbite. Zwicky je otkrio da su se galaksije u jatu Koma kretale tako brzo da je jato već odavno trebalo odletjeti u komade. Vidljiva materija, sve promatrane galaksije, nije bila ni približno dovoljno masivna da gravitacijski drži jato na okupu pri tim orbitalnim brzinama. Nešto drugo, nevidljivo i mnogo masivnije, moralo je osiguravati gravitaciju.
dokaz je uvelike bio stavljen po strani desetljećima. Postao je neporeciv 1970. i 1980. godina kroz mjerenja rotacijskih krivulja Vere Rubin i njezinih kolega, posebice u pojedinačnim spiralnim galaksijama. Rotacija spiralne galaksije trebala bi slijediti uzorak analogan sunčevom sustavu. Zvijezde bliže središtu, gdje je koncentrirana većina vidljive mase, trebale bi kružiti brže. Zvijezde dalje, gdje je zatvorena masa manja, trebale bi kružiti sporije. Ono što je Rubin otkrila bilo je da spiralne galaksije rotiraju gotovo uniformno na svim polumjerima. Vanjske zvijezde kreću se jednako brzo kao i unutarnje, što je moguće samo ako masa zatvorena unutar svake orbite nastavi rasti kako se pomičeš prema van. Što znači da postoji velika, približno sferna raspodjela nevidljive mase koja okružuje vidljivi disk, protežući se daleko izvan točke gdje vidljive zvijezde završavaju. Ova nevidljiva gravitacijska sfera je halo tamne materije. Za svaku veliku galaksiju podrazumijeva se da sjedi unutar halova tamne materije koji je mnogo masivniji i mnogo opsežniji od vidljive galaksije koju okružuje. Halo tamne materije Mliječnog puta proteže se do otprilike 600.000 svjetlosnih godina, 6 puta više od promjera vidljivog diska. Ukupna masa haloa procjenjuje se na otprilike 1 bilijun sunčevih masa, u usporedbi s nekoliko stotina milijardi sunčevih masa u vidljivim zvijezdama. Struktura svemira na velikim skalama, kozmička mreža filamenata, ploča i praznina određena je prvenstveno raspodjelom tamne materije, koja se najprije skuplja pod gravitacijom i uvlači običnu materiju u rezultirajuće potencijalne jame. Bez tamne materije kozmička mreža ne bi nastala brzinom kojom nastaje, a galaksije kakve poznajemo ne bi postojale. Što tamna materija zapravo jest, ostaje jedno od najdubljih otvorenih pitanja u fizici. Vodeći kandidati su hipotetske subatomske čestice, koje stupaju u interakciju s običnom materijom samo putem gravitacije i eventualno slabe nuklearne sile. Ove masivne čestice sa slabom interakcijom, poznate kao WIMP-ovi, bile su teoretski privlačne desetljećima, jer bi prirodno proizvele točnu količinu tamne materije iz uvjeta ranog svemira. No, unatoč sve osjetljivijim detektorima koji rade duboko pod zemljom, zaštićeni od kozmičkih zraka i drugog pozadinskog zračenja koje bi oponašalo stvarne signale, nijedan WIMP nikada nije otkriven. Ostali kandidati uključuju aksione, predložene prvobitno za rješavanje potpuno nepovezanog problema u fizici čestica, sterilne neutrine i primordijalne crne rupe nastale u ranom svemiru. Ništa od ovoga nije potvrđeno. Neuspjeh u izravnom otkrivanju čestica tamne materije otvorio je prostor za alternativne teorije. Najistaknutija je modificirana Newtonova dinamika, ili monde, koju je predložio fizičar Mordechai Milgrom 1983. godine, a koja sugerira da se gravitacija ponaša drugačije pri vrlo malim ubrzanjima nego što predviđaju Newtonove i Einsteinove jednadžbe, eliminirajući potrebu za tamnom materijom u galaksijama. Mond je imao zapažene uspjehe u predviđanju rotacijskih krivulja spiralnih galaksija. Također se suočio sa značajnim poteškoćama s jatima galaksija, s CMB-om i s otkrićem galaksija poput NGC 1050 i 2 DF2 koje naizgled ne sadrže gotovo nikakvu tamnu materiju, što bi bilo teško objasniti u teoriji u kojoj tamna materija ne postoji, a modificirana gravitacija se primjenjuje univerzalno. Tekuća znanstvena rasprava između modela čestične tamne materije i modificirane gravitacije ostaje uistinu neriješena. Ono što nije u ozbiljnom sporu jest promatrački potpis. Nešto nevidljivo za sve elektromagnetske instrumente čini većinu gravitacijske mase u svemiru, a njegova raspodjela oblikuje strukturu svega vidljivog. Jedna od suptilnijih točaka o mjerenju udaljenosti u svemiru jest da se ravnalo neprestano mijenja.
Ovo nije trivijalna komplikacija. Ona mijenja ono što udaljenost znači. A zapravo postoji nekoliko različitih definicija kozmičke udaljenosti, koje su sve valjane, ali mjere različite stvari. Najjednostavniji koncept je vrijeme putovanja svjetlosti. Količina vremena koja je svjetlosti trebala da stigne ovamo. Kada astronomi kažu da je galaksija udaljena 10 milijardi svjetlosnih godina, oni često misle da je svjetlost putovala 10 milijardi godina. To se također ponekad opisuje kao 10 milijardi svjetlosnih godina u smislu vremena gledanja unatrag. To je najintuitivnija definicija jer se povezuje s nečim konkretnim. Starošću poruke. Suputujuća udaljenost je nešto drugačije. Ona opisuje trenutnu udaljenost do objekta, koliko je taj objekt udaljen upravo sada, u sadašnjem trenutku, uzimajući u obzir svo širenje prostora koje se dogodilo između trenutka kada je svjetlost emitirana i kada je stigla. Objekt čijoj je svjetlosti trebalo 10 milijardi godina da stigne do nas nalazi se, upravo sada, mnogo dalje od 10 milijardi svjetlosnih godina, jer se prostor između nas i njega širio tijekom cijelih 10 milijardi godina dok je svjetlost bila u tranzitu. Suputujuća udaljenost do ruba promatranog svemira iznosi oko 46,5 milijardi svjetlosnih godina, iako svjetlost odande putuje tek 13,8 milijardi godina. Postoji i udaljenost kutnog promjera, koja opisuje koliko je objekt udaljen na temelju toga koliko velik izgleda na nebu u odnosu na svoju poznatu fizičku veličinu. U običnom prostoru stvari izgledaju manje što su udaljenije, na jednostavan i dosljedan način. U svemiru koji se širi, ovaj odnos puca na velikim udaljenostima. Izvan određenog crvenog pomaka, objekti zapravo počinju izgledati veći kako se više udaljavaju, jer ih je svjetlost koju primamo napustila kada je svemir bio mnogo manji, a efektivna kutna veličina na nebu postavljena je geometrijom u tom ranijem vremenu. Ovi različiti koncepti udaljenosti nisu problem s mjerenjem. Oni su značajke zakrivljenog ekspanzivnog prostor-vremena. Oni postaju važni kada kozmolozi interpretiraju promatranja, jer miješanje definicija udaljenosti koje se koriste dovodi do zbunjujućih zaključaka. Promjer promatranog svemira od 93 milijarde svjetlosnih godina odnosi se na suputujuću udaljenost, trenutnu udaljenost, do ruba onoga što u načelu možemo vidjeti. Vrijeme putovanja fotona CMB-a od 13,8 milijardi svjetlosnih godina je udaljenost putovanja svjetlosti. Oba su točna odgovora na legitimna pitanja o tome koliko je udaljen rub promatranog svemira i znače različite stvari. Razumijevanje ovoga također pomaže razjasniti pitanje koje zbunjuje mnoge ljude. Ako je svemir star 13,8 milijardi godina, a ništa ne može putovati brže od svjetlosti, kako svemir može imati 93 milijarde svjetlosnih godina u promjeru? Odgovor je da 93 milijarde svjetlosnih godina nije udaljenost koju je jedan foton morao proputovati. To je trenutna udaljenost između dviju točaka, gdje je trenutni položaj svake točke određen 13,8 milijardi godina, širenja samog prostora između njih. Fotoni su proputovali najviše 13,8 milijardi svjetlosnih godina kroz prostor, ali prostor kroz koji su putovali rastao je cijelo vrijeme, pa je trenutna udaljenost između početne i završne točke mnogo veća od stvarne duljine putanja fotona. Ovo je ključni uvid. Širenje prostora i kretanje objekata kroz prostor nisu ista stvar. Širenje prostora dodaje udaljenost između objekata bez da ti objekti sami moraju bilo kamo putovati. Dio kozmičke povijesti koji je najudaljeniji od bilo čega promatranog. Prva sekunda, paradoksalno je era koja može biti najvažnija za razumijevanje svega o kasnijoj evoluciji svemira, uključujući njegovu veličinu.
Prije inflacije svemir je bio u stanju u kojoj je fizika uistinu nesigurna. Uvjeti tijekom inflacije nalaze se unutar dosega najboljih trenutnih teoretskih okvira. Oni uključuju iznimno visoke gustoće energije, ali energije koje kvantna teorija polja može opisati. Prije inflacije, međutim, gustoće energije bile su toliko ekstremne da se ni kvantna mehanika ni opća relativnost, koje su zasebno vrlo uspješne teorije, ne mogu primijeniti na pouzdan način. Režim prije inflacije je onaj u kojem bi kvantna gravitacija, teorija koja još ne postoji u bilo kojem potpunom obliku, bila nužna za opisivanje onoga što se događalo. Što je svemir radio u tom režimu, ima li prije uopće smisla kao koncept u tom kontekstu i što je postavilo početne uvjete za inflaciju, pitanja su na koja trenutna fizika ne može odgovoriti. Ono što najbolji teoretski okviri mogu reći jest da su uvjeti u kojima je inflacija započela, a kakvi god oni bili, rezultirali inflacijskim svemirom koji je brzo postao gladak, ravan i pod dominacijom jednog homogenog polja. Kvantne fluktuacije u tom polju, uvećane inflacijom u makroskopske varijacije gustoće, postale su sjeme svake strukture. Amplituda tih fluktuacija, koliko su varijacije gustoće bile velike, izravno je mjerljiva u CMB-u i u raspodjeli galaksija, i ona se s visokom preciznošću podudara s predviđanjima inflacijskih modela. Ovo je jedan od najjačih dokaza da se nešto poput inflacije doista dogodilo. Događaji narušavanja simetrije u prvim sekundama i minutama nakon završetka inflacije također su postavili sastav svemira, omjer materije i antimaterije, malo pomaknut, s malo više materije, zbog čega materija uopće postoji, obilje protona i neutrona, omjer vodika i helija. Ova obilja predviđena su teorijom nukleosinteze velikog praska i s izvanrednom se točnošću podudaraju s onim što je izmjereno u najstarijim zvijezdama. Sve se to dogodilo u prvih nekoliko minuta. Svemir je potom proveo sljedećih 380.000 godina kao neprozirna plazma koja se hladi. Tada je CMB oslobođen i svemir je postao proziran. Potom je uslijedilo razdoblje zvano kozmičko mračno doba. Svemir je bio ispunjen neutralnim plinom vodikom, ali bez zvijezda, tako da nije bilo ničega što bi proizvodilo vidljivu svjetlost. Smatra se da su se prve zvijezde upalile negdje između 100 i 200 milijuna godina nakon velikog praska, okončavajući mračno doba ionizacijom okolnog plina svojim ultraljubičastim zračenjem u procesu zvanom reionizacija. Prve galaksije formirale su se otprilike u isto vrijeme, kako su gravitacijske jame halova tamne materije prikupile dovoljno obične materije da počnu formirati zvijezde u velikim razmjerima. Sve to, inflacija, nukleosinteza, mračno doba, prve zvijezde, dogodilo se unutar prvih nekoliko stotina milijuna godina svemira, koji je sada star 13,8 milijardi godina. Golema većina kozmičke povijesti bila je spora evolucija struktura nastalih u toj ranoj eri. Galaksije se spajaju i rastu, crne rupe se hrane i rastu, kozmička mreža se izgrađuje prema van, dok tamna energija istovremeno pokreće širenje, koje će na kraju sve to okončati. Postoji stalna i razumljiva intuicija da, budući da se promatrani svemir proteže 46,5 milijardi svjetlosnih godina u svakom smjeru od Zemlje, Zemlja mora biti u središtu svemira. Ova je intuicija pogrešna, a razlog zašto je pogrešna otkriva nešto važno o strukturi kozmosa. Promatrani svemir definiran je udaljenošću koju je svjetlost imala vremena proputovati da bi stigla do nas. Svaka točka u svemiru ima svoju vlastitu promatranu sferu, centriranu oko te točke, s istim polumjerom od 46,5 milijardi svjetlosnih godina.
Galaksija udaljena 5 milijardi svjetlosnih godina ima vlastitu promatranu sferu centriranu oko nje, koja sadrži regije prostora koje mi uopće ne možemo vidjeti. Regije koje su od nas udaljenije od 40 poput 6,5 milijardi svjetlosnih godina, ali su unutar dometa horizonta te galaksije. Dvije susjedne točke u svemiru imaju promatrane sfere koje se gotovo u potpunosti preklapaju. Dvije točke na suprotnim stranama promatranog svemira imaju sfere koje se gotovo uopće ne preklapaju. Ovo znači da u bilo kojem smislenom fizičkom smislu ne postoji središte svemira. Privid središnjosti u potpunosti je proizvod mjesta s kojeg promatramo. Svaki promatrač u svemiru zauzima središte vlastite promatrane sfere i vidi isti horizont od 46,5 milijardi svjetlosnih godina u svakom smjeru. Nijedna lokacija nije povlaštena. Nijedna lokacija nije stvarno središte. Svemir, koliko itko može reći, nema ni središta ni ruba. To je samo golemi prostor koji na dovoljno velikim skalama izgleda isto u svim smjerovima, pri čemu je svaka točka u njemu jednako središte svoje vlastite lokalne promatrane regije. To je kozmološko načelo. Na dovoljno velikim skalama svemir je homogen i izotropan. Homogen znači da svuda ima istu gustoću i strukturu. Izotropan znači da je isti u svim smjerovima. Oba su svojstva promatrački potvrđena s visokom preciznošću u uniformnosti CMBA, u raspodjeli galaksija na velikim skalama, te u mjerenjima stope širenja u različitim smjerovima. Svemir na najvećim skalama nije nagomilan u nekim regijama, a prazan u drugima. On se u prosjeku svodi na otprilike isto posvuda. Kozmološko načelo također je razlog zašto se veliki prasak tako često pogrešno shvaća. To nije bila eksplozija u određenoj točki u prostoru, s materijom koja leti prema van u svim smjerovima iz te središnje točke, na način na koji bomba eksplodira. To je bilo širenje samog prostora koje se događalo posvuda istovremeno. Ne postoji lokacija u svemiru gdje se dogodio veliki prasak. Veliki prasak dogodio se posvuda. Svaka točka u prostoru bila je dio njega. Vrući, gusti rani svemir nije bio koncentriran u središtu, pa se širio prema van. Bio je uniformno raspoređen po cijelom prostoru, bez obzira na to koliko je taj prostor bio velik, a širenje se događalo u svakom smjeru iz svake točke istovremeno. Ako pokušate pokazati prstom prema mjestu gdje se dogodio veliki prasak, odgovor je ovdje i svugdje drugdje u isto vrijeme. Materija koja čini vaše tijelo bila je dio vruće rane plazme, kao što je bila i materija u svakoj galaksiji, u svakom smjeru u kojem možete pogledati. Veliki prasak nije mjesto na koje biste mogli otputovati. To je vrijeme i svaka lokacija u svemiru bila je tamo. U svemiru u kojem tamna energija sve gura i razdvaja, vrijedi biti precizan oko toga što je izuzeto od tog širenja i zašto. Širenje svemira svojstvo je prostora na velikim skalama. Ono djeluje između jata galaksija koja nisu međusobno gravitacijski povezana. Unutar gravitacijski povezanih sustava, unutar galaksija, unutar jata galaksija, unutar lokalne grupe, širenje prostora potpuno je nevažno. Gravitacija je već pobijedila u tim regijama. Materija je povezana u gravitacijski zagrljaj, dovoljno snažan da se odupre širenju. I širenje ne može rastaviti te objekte. To je razlog zašto se sunčev sustav ne širi. Sunčeva gravitacija drži planete u njihovim orbitama. Zemlja se ne udaljava od Sunca kozmološki značajnom stopom. Mjesec ne odnosi širenje prostora. Ovi se objekti nalaze unutar gravitacijski povezanog sustava, a unutar takvih sustava
dinamikom u potpunosti upravlja lokalna gravitacija. Kozmičko širenje je preslabo na ovim skalama i udaljenostima da bi se moglo natjecati. Isto vrijedi i za galaksiju Mliječni put. Sve zvijezde u Mliječnom putu gravitacijski su povezane s kolektivnom masom galaksije i širenje prostora ih ne povlači prema van. Mliječni put se ne širi. Galaksija Andromeda, unatoč tome što je udaljena 2,5 milijuna svjetlosnih godina, gravitacijski je povezana s Mliječnim putem kroz njihovo međusobno privlačenje i zapravo nam se približava brzinom od otprilike 250.000 milja na sat, na putu prema konačnom spajanju. Cijela lokalna grupa je gravitacijski povezana. Izvan lokalne grupe stvari su drugačije. Jato djevice nije gravitacijski povezano s nama. Čini se da se njegove članice galaksije udaljavaju i širenje prostora ga uspješno odnosi. Jato Koma još je dalje i udaljava se još brže. Svako jato galaksija izvan našeg lokalnog gravitacijskog susjedstva odnosi širenje, a što je dalje, to je udaljavanje brže. Prag između povezanog i nepovezanog nije savršeno oštar. Postoje dvojbeni slučajevi na srednjim udaljenostima, gdje se lokalno padanje prema velikom privlačitelju natječe s općim širenjem, ali šira je slika jasna. Gravitacija čuva strukturu lokalno, dok je tamna energija briše globalno. Svemir istovremeno održava detaljnu strukturu unutar jata galaksija i rastavlja veze između tih jata na većim skalama. On gradi i razbija na različitim skalama istovremeno. U vrlo dugoročnoj budućnosti, kako tamna energija nastavlja ubrzavati širenje, čak će i gravitacija lokalne grupe s vremenom biti izazvana ako se stopa širenja dovoljno poveća. Prema standardnom modelu kozmološke konstante za tamnu energiju, lokalna grupa ostaje povezana u nedogled. Kozmološka konstanta pruža stabilan potisak, ali ne i nekontrolirani, a gravitacija unutar lokalne grupe dovoljno je jaka da mu se odupre. Samo u scenarijima koji uključuju dramatično jačanje tamne energije, scenariji velikog kidanja, čak bi i gravitacijski povezani sustavi na kraju bili rastrgani. Veliko kidanje, ako se dogodi, bio bi najnasilniji kraj koji bi svemir mogao imati unutar trenutno shvaćene fizike. Počevši od jata galaksija, rastuće širenje nadvladalo bi gravitaciju na progresivno manjim skalama. Najprije bi se raspršila jata galaksija, zatim bi se pojedinačne galaksije rastrgale, potom bi se raspali sunčevi sustavi, pa planetarni sustavi, te bi na posljedku atomi i njihovi elektroni bili istrgnuti iz svojih jezgri kako širenje doseže atomske skale. Vremenska skala na kojoj bi se to dogodilo u potpunosti ovisi o tome koliko brzo tamna energija jača, a trenutni podaci ne potvrđuju da će se to dogoditi. Standardni model umjesto toga predviđa hladan, mračan, sve prazniji svemir koji se širi zauvijek. Ne rastrgan, već samo prorijeđen svemir izoliranih otočnih galaksija u inače mračnom kozmosu bez obilježja, koji polako umire dok njihove zvijezde troše svoje gorivo tijekom bilijuna godina. Pokušaj brojanja onoga što postoji unutar promatranog svemira vježba je koja se brzo kreće izvan svega što ljudsko iskustvo pruža. Procjenjuje se da promatrani svemir sadrži 2 bilijuna galaksija. Ova je brojka značajno revidirana prema gore 2016. godine, kada je tim predvođen Christopherom Conseliceom sa sveučilišta u Nottinghamu upotrijebio poboljšane podatke dubokog snimanja neba u kombinaciji s modelima evolucije galaksija kako bi uračunao mnoge male, bljeđe galaksije, koje su čak i najbolji prethodni pregledi propustili. Ranije procjene ustalile su se na oko 200 milijardi galaksija. Revizija iz 2016. godine pomnožila je to s faktorom 10. Čak i prema prethodnoj procjeni, brojevi su bili jedva shvatljivi. Prema revidiranoj procjeni,
Oni su čvrsto prešli na teritorij gdje je svaki pokušaj njihova zamišljanja uzaludan. Svaka od tih 2 bilijuna galaksija sadrži u prosjeku otprilike 100 milijardi zvijezda. Neke sadrže daleko više. I C1101 može sama sadržavati 100 bilijuna zvijezda. Neke sadrže daleko manje, patuljaste galaksije mogu imati svega nekoliko milijuna. No tipična velika galaksija sadrži nešto u rasponu od 100 milijardi zvijezda. 2 bilijuna galaksija, od kojih svaka sadrži u prosjeku 100 milijardi zvijezda. Procijenjeni ukupni broj zvijezda u promatranom svemiru stoga je reda veličine 200 sekstilijuna, dvojka iza koje slijede 23 nule. Za usporedbu, procijenjeni broj zrnaca pijeska na svim plažama na Zemlji iznosi približno 7,5 kvintilijuna. 7,5 iza kojih slijedi 18 nula. U promatranom svemiru ima otprilike 10.000 puta više zvijezda nego zrnaca pijeska na svim plažama na Zemlji. Oko značajnog dijela tih zvijezda kruže planeti. Misija Kepler i njezini nasljednici utvrdili su da su planeti pravilo, a ne iznimka u zvijezdanim sustavima. Većina zvijezda ugošćuje barem jedan planet, a mnoge ugošćuju nekoliko njih. Broj planeta u promatranom svemiru vjerojatno premašuje broj zvijezda. Broj potencijalno nastanjivih planeta, onih u temperaturnom rasponu koji dopušta tekuću vodu na njihovoj površini, a kruže oko zvijezda dovoljno stabilnih da podrže život tijekom dugih vremenskih razdoblja, procjenjuje se u milijardama samo unutar Mliječnog puta, te u odgovarajuće golemim brojevima diljem cijelog promatranog svemira. Ništa od ovoga ne ubraja ono što leži iza promatranog horizonta. Svaka navedena brojka odnosi se samo na dio svemira s kojeg je svjetlost imala vremena stići do nas. Ukupni svemir, koji je inflacija proširila na skalu daleko veću od promatrane sfere, sadrži proporcionalno više svega. Ako je svemir volumenom čak i 10 puta veći od promatranog dijela, broj galaksija postaje 20 bilijuna, a broj zvijezda postaje 2 septilijuna. To su brojevi koji se ne skaliraju ni na koji način, koji se povezuje sa svakodnevnim životom. Najbliža analogija koja djelomično funkcionira jest zamisliti Zemlju kao jedan atom, a zatim pokušati zamisliti svu materiju u oceanu, što je još uvijek nemoguć zadatak, ali barem gesta prema pravoj vrsti neshvatljivosti. Ono što možda više prizemljuje od samih sirovih brojeva jest implikacija koju oni nose o životu i svijesti u kozmosu. Na jedinom planetu za koji je trenutno poznato da ima život, život se pojavio i na kraju proizveo promatrače sposobne mjeriti veličinu, starost i sastav svemira s izvanrednom preciznošću. Postoji li život bilo koje vrste? Ne nužno sličan ljudskom, ne nužno inteligentan prema bilo kojem standardu koji bismo prepoznali, drugdje u ta 2 bilijuna galaksija i njihovim stotinama milijardi planeta nepoznato je. Čini se na temelju svega shvaćenog o kemiji i planetarnim znanostima da uvjeti koji su doveli do života na Zemlji ne zahtijevaju ništa jedinstveno za Zemlju. No uzorak potvrđenih planeta koji nose život još uvijek je jedan, što statističko zaključivanje o rasprostranjenosti života u svemiru čini uistinu nesigurnom vježbom. Ono što je poznato jest da je svemir dovoljno velik i dovoljno star i sadrži dovoljno planeta u dovoljno raznolikim okruženjima tijekom dovoljno vremena, da bi odsutnost života drugdje sama po sebi zahtijevala objašnjenje. Zanimljivija znanstvena pitanja nisu postoji li život drugdje, već u kojim oblicima, u kojoj gustoći, s kojom razinom složenosti i raspoređen na koji način u ta 2 bilijuna galaksija. Na ta pitanja neće odgovoriti ni jedan trenutni instrument. Možda se na njih neće moći odgovoriti ni jednim instrumentom izgrađenim u sljedećem stoljeću. Ali skala svemira osigurava da to nisu prazna pitanja. Postoji golema količina prostora u kojem bi se odgovori mogli pronaći.
Odmaknuvši se od fizike širenja u promatranu strukturu svemira, jedna od najistaknutijih stvari koje je astronomija otkrila jest da na dovoljno velikim skalama raspodjela galaksija nije nasumična. Materija u svemiru organizirana je u golemu mrežu struktura, kozmičku mrežu niti ploča i čvorova koja se proteže stotinama milijuna svjetlosnih godina, razdvojena golemim praznim regijama koje se nazivaju praznine. Pojedinačne galaksije skupljaju se pod uzajamnom gravitacijom u grupe galaksija, male skupine od nekoliko do nekoliko desetaka galaksija i jata galaksija koja mogu sadržavati stotine do tisuće pojedinačnih galaksija povezanih u zajednički gravitacijski sustav. Lokalna grupa koja sadrži Mliječni put, Andromedu, galaksiju Trokut i otprilike 50 manjih patuljastih galaksija jedna je grupa. Jato Djevice, udaljeno oko 53 milijuna svjetlosnih godina, jedan je od najbližih primjera pravog jata koje sadrži više od 1300 galaksija. Jata su i sama raspoređena u superjata, produžene lance i ploče jata galaksija koji se protežu stotinama milijuna svjetlosnih godina, povezani dugim nitima plina i tamne materije. Mliječni put sjedi unutar superjata zvanog Laniakea, što je ime s havajskog koje znači neizmjerno nebo, koje je formalno definirano 2014. godine i proteže se na oko 520 milijuna svjetlosnih godina. Laniakea sadrži ekvivalent od otprilike 100.000 galaksija, na čije kretanje utječe golemi gravitacijski bazen, centriran na onome što se naziva veliki privlačitelj. Regija koncentrirane mase udaljena približno 250 milijuna svjetlosnih godina u smjeru zvježđa Hidra i Centaur. Između superjata leže praznine, goleme regije prostora koje sadrže vrlo malo galaksija i još manje jata galaksija. Praznina Volar, jedan od najupečatljivijih primjera, proteže se na oko 330 milijuna svjetlosnih godina. Da se naša galaksija nalazila unutar praznine Volar, umjesto u relativno prosječnom okruženju, koje zapravo zauzima noćno nebo, kako su ga vidjeli rani astronomi, ne bi sadržavalo gotovo nijednu drugu galaksiju. Najbliža grupa galaksija bila bi dovoljno daleko da bi postala vidljiva tek s instrumentima kakvi su izgrađeni tek u 20. stoljeću. Niti i ploče koje povezuju superjata tvore ono što kozmolozi nazivaju kozmička mreža. Trodimenzionalna struktura nalik pjeni, u kojoj je većina mase koncentrirana u tanke stjenke i niti dok goleme sferne praznine zauzimaju veći dio volumena. Isječci kroz velike preglede galaksija jasno otkrivaju ovu strukturu. Galaksije su raspoređene duž zakrivljenih stjenki i niti, pri čemu se niti spajaju u čvorovima gdje sjede najveća jata galaksija, dok su prostori između niti u biti prazni. Kada se vizualizira, to izgleda nevjerojatno slično pjeni od sapunice ili neuronskim mrežama mozga, ne zato što postoji neka duboka fizička veza između tih stvari i kozmičke mreže, već zato što gravitacija koja djeluje na materiju pod sličnim općim uvjetima teži proizvesti slične razgranate nitaste strukture. Ova mreža nije statična. Ona raste. Kako svemir stari, gravitacija polako povlači materiju iz praznina u niti, iz niti u stjenke, a iz stjenki u jata u čvorovima. Praznine postaju praznije, jata postaju bogatija. Pojedinačne galaksije padaju duž niti prema središtima jata, gdje se na kraju spajaju i skupljaju u masivne središnje galaksije koje dominiraju najvećim jatima. I C1101, najmasovnija poznata galaksija, izravan je proizvod ovog procesa. Galaksija koja milijardama godina sjedi u gravitacijskom središtu svog jata i apsorbirala je ogroman broj manjih galaksija koje su pale prema njoj. Najveća pojedinačna struktura identificirana u promatranom svemiru je veliki zid Herkul-sjeverna kruna, koncentracija galaksija i jata galaksija koja se proteže na oko 10 milijardi svjetlosnih godina s jednog kraja na drugi. Oko 10% promjera cijelog promatranog svemira. Samo njezino postojanje uzrokuje probleme
za standardne kozmološke modele, koji predviđaju da bi svemir trebao postati statistički homogen, prosječan, gladak i bez obilježja, na skalama iznad oko 1,2 milijarde svjetlosnih godina. Struktura 10 puta veća od te veličine ne bi trebala, prema standardnim modelima, postojati kao jedna koherentna prevelika gustoća. Veliki zid Herkul sjeverna kruna otkriven je pomoću provala gama zračenja, najenergičnijih eksplozija u svemiru, povezanih sa smrću masivnih zvijezda, dovoljno sjajnih da se vide na ogromnim udaljenostima, kao tragova raspodjele galaksija. Raspravlja se o tome predstavlja li ona uistinu jednu strukturu ili slučajno poravnanje nekoliko manjih. Njezino otkriće postavlja uznemirujuće pitanje: je li svemir uistinu tako uniforman na velikim skalama kako to zahtijevaju standardni modeli? Ili postoje još veće strukture koje čekaju da budu pronađene, a koje naši modeli ne dopuštaju? Kozmološko načelo, temeljna pretpostavka da svemir izgleda isto u svim smjerovima i sa svih lokacija kada se izvuče prosjek na dovoljno velikim skalama, nije nešto što se može izravno testirati, već se samo testira na kršenja. Svaki put kada se pronađe struktura koja krši očekivanu skalu homogenosti, ona zahtijeva ili objašnjenje unutar standardnog okvira ili ponovno razmatranje samog okvira. S obzirom na ono što je poznato o tamnoj energiji i ubrzanom širenju, moguće je razmišljati o dugoročnoj budućnosti svemira u specifičnim terminima. Slika koja se pojavljuje nije topla. Trenutno svemir sadrži otprilike 2 bilijuna galaksija unutar promatrane sfere. Golema većina njih već se udaljava od nas brzinama koje znače da nova svjetlost koju emitiraju nikada neće stići do nas. Njihova je svjetlost uhvaćena u stalnoj izgubljenoj bitci protiv širenja prostora između nas i njih. Još uvijek ih možemo vidjeti jer stara svjetlost koju su emitirale davno, kada su bile bliže, još uvijek stiže. U našim se teleskopima pojavljuju onakve kakve su bile u prošlosti. No nove informacije od njih više ne stižu do nas. Ova će se situacija pogoršati. Za nekoliko milijardi godina Mliječni put će se spojiti s galaksijom Andromeda. Dva najveća člana lokalne grupe gravitacijski su povezana jedno za drugo i polako se približavaju, pri čemu se očekuje da će se spajanje odvijati tijekom sljedećih nekoliko milijardi godina i završiti u jednoj velikoj eliptičnoj galaksiji otprilike za 6 do 7 milijardi godina od sada. Kombinirana galaksija ponekad se neformalno naziva Milkomeda. Ostatak malih satelita i patuljastih galaksija lokalne grupe s vremenom će također biti apsorbiran. Ova spojena struktura bit će posljednji gravitacijski povezan suputnik kojeg će kombinirani sustav Mliječni put Andromeda ikada imati, jer sve ostale galaksije, čak i jato djevice, čak i svako drugo jato galaksija u cijeloj Laniakeji, širenje prostora već odnosi brže nego što ih gravitacija može zadržati blizu. Za približno 100 milijardi godina sve galaksije osim onih iz lokalne grupe prijeći će kozmološki horizont. Njihova će svjetlost doživjeti crveni pomak do valnih duljina koje nijedan instrument ne može otkriti, a njihova brzina udaljavanja učinit će sve nove fotone s njih trajno nesposobnima da prijeđu šireću prazninu. Noćno nebo s bilo kojeg nastanjivog svijeta koji u to vrijeme bude postojao unutar spojene galaksije lokalne grupe izgledat će potpuno mračno izvan neposredne okoline matične galaksije. Neće biti jata djevice koje sjaje u daljini, ni jata koma, ni slabog traga kozmičke mreže na slici dubokog polja. Svemir kakav vidimo danas, nebo puno udaljenih galaksija koje se protežu do ruba promatrane sfere, bit će nestao. Astronom koji bi živio u toj dalekoj budućnosti još uvijek bi mogao zaključiti da su druge galaksije nekoć postojale iz sastava kozmičkog mikrovalnog pozadinskog zračenja i iz kemijskog obilja elemenata u starim zvijezdama. No oni ne bi imali izravnih promatračkih dokaza o tim drugim galaksijama.
cijeli promatrački temelj na kojem je izgrađena kozmologija 20. i 21. stoljeća, izravno promatranje struktura velikih razmjera, udaljenih galaksija na različitim crvenim pomacima, grupiranja galaksija koje otkriva kozmičku mrežu, bio bi izbrisan. Ako bi znanstvena tradicija čovječanstva ili bilo koje civilizacije nasljednice bila prekinuta i morala se ponovno graditi od nule u toj dalekoj budućnosti, dokaze za veliki prasak i širenje svemira bilo bi daleko teže rekonstruirati. Ovo je podsjetnik da prozor u kojem su kozmološka promatranja moguća nije trajan. Slučajno živimo u vremenu kada je promatrani svemir bogat informacijama, kada su vidljive galaksije na svim udaljenostima i starostima, kada CMB još uvijek nosi jasan otisak ranog svemira, kada se geometrija kozmičke mreže može mapirati. Taj će se prozor na kraju zatvoriti. Svemir će postajati mračniji i prazniji kako širenje bude odnosilo sve izvan dosega. Vrijedi se vratiti neslaganju u mjerenjima stope širenja, jer ono ne stoji samo za sebe. Ono se povezuje sa skupom povezanih napetosti u modernoj kozmologiji, koje zajednički sugeriraju da standardnom modelu možda nedostaje nešto značajno. Standardni model kozmologije, nazvan lambda CDM, za kozmološku konstantu lambda koja predstavlja tamnu energiju i hladnu tamnu materiju za nevidljivu gravitacijsku skelu, bio je izvanredno uspješan. On točno predviđa fluktuacije temperature CMB-A, obilje vodika i helija preostalih iz ranog svemira, raspodjelu galaksija na velikim skalama, formiranje kozmičke mreže i ubrzano širenje otkriveno promatranjem supernova. To je, prema standardima znanstvenih modela, trijumf. No sada postoji nekoliko neovisnih mjerenja koja se ne uklapaju sasvim. Hubbleova napetost između stopa širenja ranog i lokalnog svemira statistički je najznačajnija. Zasebna napetost uključuje grupiranje materije na velikim skalama, amplitudu toga koliko su galaksije nagomilane zajedno, koja se malo razlikuje u predviđanjima utemeljenima na CMB-U u odnosu na izravna mjerenja struktura velikih razmjera. Postoje naznake u različitim skupovima podataka da tamna energija možda nije kozmološka konstanta, već nešto što se razvija, što bi zahtijevalo izmjene temeljnih pretpostavki modela. Ono što još nije poznato jest predstavljaju li ove napetosti jedan temeljni uzrok ili više nepovezanih problema. U povijesti fizike, stalna neslaganja između teorije i mjerenja ponekad su se ispostavila kao obične pogreške u kalibraciji, a ponekad su ukazivala na novu fiziku koja je transformirala cijelo područje. Fotoelektrični efekt, čiji se eksperimentalni rezultati nisu uklapali u klasičnu fiziku, usmjerio je Einsteina prema kvantnoj prirodi svjetlosti. Anomalna precesija Merkurove orbite, koju Newtonova gravitacija nije mogla objasniti, objašnjena je općom relativnošću. Stabilnost elektronskih orbita, za koju je klasična elektrodinamika predviđala da ne može postojati, zahtijevala bi kvantnu mehaniku da bi se razumjela. Je li Hubbleova napetost i povezana kozmološka neslaganja voditi nečemu usporedivo temeljnom, uistinu je otvoreno pitanje. Ono što je jasno jest da kozmolozi nisu zbunjeni oko trivijalnosti. Oni su zbunjeni oko stope širenja svemira, prirode tamne energije i ukupne veličine onoga što postoji. To su otprilike najvažnija pitanja koja uopće postoje. Inflacijski model koji objašnjava uniformnost, ravninu i strukturu promatranog svemira dolazi s čudnom implikacijom koju većina fizičara koji rade na njoj uzima za ozbiljno. Inflacija, jednom kada započne, možda ne prestaje na samo jednom mjestu. Mehanizam koji pokreće inflaciju uključuje polje koje prožima cijeli prostor. Inflaton polje. A širenje završava kada ovo polje prijeđe iz svog visokoenergetskog stanja u stanje niže energije poput vode koja oslobađa energiju kada se smrzava u led. Problem je u tome što se ovaj prijelaz događa kroz kvantne fluktuacije, a kvantne fluktuacije su nasumične. U bilo kojoj danoj regiji inflacijskog polja
postoji vjerojatnost da će doći do prijelaza. Drugim regijama do prijelaza još nije došlo. I tamo se inflacija nastavlja. Kako regije u kojima inflacija prestaje bubre u običan šireći se prostor, ispunjen materijom i zračenjem, regije u kojima se inflacija nastavljaju se širiti eksponencijalnom stopom. Budući da je eksponencijalni rast toliko brži od širenja unutar mjehurića, koji su već prošli prijelaz, inflacijsko polje uvijek dominira ukupnim volumenom. Regije koje se još uvijek šire, uvijek rastu brže od regija koje su se zaustavile. To dovodi do slike u kojoj inflacija nikada nije globalno dovršena. Ona završava lokalno, stvarajući izolirane dijelove postinflacijskog prostora, mjehuriće svemira, okružene pozadinom koja se još uvijek napuhuje i koja neprekidno proizvodi nove mjehuriće u nedogled. Naš promatrani svemir u ovoj slici jedan je mjehurić. On je posljedica završetka inflacije u jednoj određenoj maloj regiji, događaja koji je pokrenuo vrući veliki prasak, ispunjen zračenjem koji se s vremenom ohladio u svemir koji nastanjujemo. Izvan našeg mjehurića, odvojeni od nas regijom prostora, koji se još uvijek napuhuje i širi brže od svjetlosti, možda postoje drugi mjehurići, druge postinflacijske regije koje su postale drugi svemiri. Prostor između našeg mjehurića i bilo kojeg drugog nije premostiv, ne zbog bilo kakvog ograničenja putovanja unutar prostora, već zato što se sam prostor između mjehurića širi eksponencijalno brzo. Najbliži susjedni svemir, ako postoji, beskonačno je daleko u smislu da ništa odande nikada ne može stići ovamo. To se naziva vječna inflacija ili inflacijski multiverzum. Razvijen je iz Guthovog izvornog modela inflacije u 80. godinama 20. stoljeća, uglavnom od strane fizičara Andreja Lindea i Aleksandera Vilenkina. Većina kozmologa koji inflaciju uzimaju za ozbiljno, također uzimaju i vječnu inflaciju za ozbiljno kao prirodnu posljedicu. Pitanje je li to istina nije nešto na što se trenutno može odgovoriti promatranjem, budući da su drugi mjehurići nedostupni. Ono ne daje provjerljiva predviđanja koja bi ga razlikovala od scenarija s jednim svemirom na bilo koji trenutno dostupan način, što ga stavlja u filozofski nelagodan teritorij između znanstvene teorije i spekulacije. Ono što sliku vječne inflacije čini znanstveno zanimljivom nije postojanje drugih mjehurića po sebi, već ono što ona implicira o tome zašto naš svemir ima fizikalne konstante koje ima, zašto je gravitacija snage koje jest, zašto elektron ima masu koju ima, zašto kozmološka konstanta ima vrijednost koju ima. U multiverzumu u kojem različiti mjehurići imaju različitu niskoenergetsku fiziku, jer se inflaton polje može smjestiti u različita stanja u različitim mjehurićima, zaključavajući različite vrijednosti za temeljne konstante. Pitanje zašto je naš svemir takav kakav jest, dobiva vrlo različitu vrstu odgovora od onoga što je fizika tradicionalno nudila. Naš mjehurić ima konstante koje promatramo, jer su to konstante u mjehuriću u kojem se slučajno nalazimo. Nije stvar u tome da su konstante svemira jedinstveno određene nekim dubljim zakonom. Stvar je u tome da možemo promatrati samo onaj mjehurić, koji ima konstante kompatibilne s promatračima, koji postoje kako bi ih primijetili. Ovo razmišljanje naziva se antropičko načelo i ono kozmologe čini duboko nelagodnima upravo zato što ga je teško isključiti. Teorija koja objašnjava zašto konstante imaju vrijednosti koje imaju govoreći da ih promatramo, jer su kompatibilne s našim postojanjem, može objasniti bilo koje konstante koje slučajno pronađemo, pa se stoga može činiti da uopće ništa ne objašnjava. Predstavlja li to istinski znanstveni uvid ili kategorijalnu pogrešku u načinu na koji se pitanje postavlja, rasprava je koja je i dalje itekako živa. Gdje god se nalazili rubovi svemira, koliko god se ukupni kozmos protezao izvan promatrane sfere, postoji problem perspektive s kojim se vrijedi suočiti. Sve što se ikada dogodilo u zapisanoj ljudskoj povijesti
odigralo se na površini stjenovitog planeta koji kruži oko obične zvijezde u vanjskom disku jedne galaksije među 2 bilijuna njih. Mliječni put sadrži između 200 i 400 milijardi zvijezda. Proteže se na 100.000 svjetlosnih godina. Njegov najbliži veliki suputnik udaljen je 2,5 milijuna svjetlosnih godina. Najbliže veliko jato galaksija udaljeno je 53 milijuna svjetlosnih godina. Rub promatranog svemira udaljen je 46,5 milijardi svjetlosnih godina. U odnosu na sam promatrani svemir, Mliječni put zauzima volumen koji je toliko malen da je izražavanje tog omjera u postocima u biti besmisleno. Ako biste promatrani svemir smanjili na veličinu Zemlje, cijeli Mliječni put bio bi manji od zrnca pijeska. A Mliječni put nije mala galaksija. On je prosječan. 2 bilijuna galaksija u promatranom svemiru uglavnom su manje. Ono što ova geometrija čini vrlo teškim za ignoriranje jest koliko je naše razumijevanje svemira kontingentno, koliko je specifično za našu lokaciju. Sve što astronomija i fizika znaju o kozmosu prikupljeno je s jedne određene točke u jednoj određenoj galaksiji, gledajući prema van kroz teleskope koji mogu otkriti samo djelić promatrane sfere s preciznošću potrebnom za detaljnu znanost. Slika koju smo sastavili nužno je ograničena time gdje se nalazimo i što možemo vidjeti. Pa ipak također vrijedi primijetiti koliko je toga sastavljeno s ove jedne male točke. Činjenica da se zakoni fizike čine istima posvuda, gdje možemo promatrati, da se isti atomski spektri pojavljuju u galaksijama udaljenim milijardama svjetlosnih godina, kao i u laboratorijskim uzorcima na Zemlji, da se gravitacija ponaša na isti način u udaljenim jatima galaksija kao i u sunčevom sustavu, daje kozmolozima povjerenje da je svemir na nekoj razini razumljiv odavde. Širenje svemira, postojanje tamne materije i tamne energije, starost i povijest kozmosa, geometrija kozmičke mreže, sve je to rekonstruirano iz fotona koji stižu na planet u galaksiji srednje veličine iz izvora od kojih je većina, u sve praktične svrhe, već nedostižna. Ta je rekonstrukcija jedna od najizvanrednijih stvari koje su ljudi ikada učinili. Ona je također nepotpuna na načine koji vjerojatno neće biti u potpunosti riješeni. Ukupna veličina svemira je nepoznata i možda nespoznatljiva. Priroda tamne energije je nepoznata. Priroda tamne materije je nepoznata. Događaji prije inflacije nedostupni su promatranju bilo kojom trenutnom metodom. Pitanje postoje li drugi svemiri u inflacijskom multiverzumu ne može se provjeriti ni jednim instrumentom koji znamo izgraditi. Hubbleova napetost sugerira da standardnom modelu nedostaje barem jedan važan dio fizike. Svemirski teleskop James Webb pronalazi galaksije u ranom svemiru koje su veće i masivnije nego što je predviđao bilo koji model formiranja, sugerirajući da postoje aspekti načina na koji je struktura nastala u prvih milijardu godina koji još nisu shvaćeni. Sve ovo upućuje u istom smjeru. Svemir nije samo veći u fizičkoj skali nego što to obična intuicija sugerira. On je veći u dubini onoga što ostaje nepoznato. Svaki odgovor otkriven otkako je Hubble pokazao da je maglica Andromeda zasebna galaksija doveo je do barem jednog novog pitanja koje prije nije postojalo. 2 bilijuna galaksija vidljivih odavde predstavljaju uzorak kozmosa čiji puni opseg ne možemo mapirati. U svemiru čiji najtemeljniji energetski sadržaj ne možemo identificirati, djelujući pod fizičkim zakonima čije krajnje temelje nismo dosegli. Svemir je star 13,8 milijardi godina. Ta starost, u kombinaciji sa stopom kojom se svemir razvijao, stavlja nas u specifičnu točku u kozmičkoj povijesti. A to gdje se nalazimo na toj vremenskoj crti, važno je za ono kako svemir izgleda i što ostaje vidljivo. Ako sažmete cijelu kozmičku povijest u jednu kalendarsku godinu,
Veliki prasak se događa u ponoć 1. siječnja. Prve zvijezde, masivne, kratkovječne, nastale od čistog vodika i helija bez težih elemenata, pale se oko 22. siječnja. Mliječni put počinje se formirati krajem siječnja. Prve supernove od tih ranih masivnih zvijezda eksplodiraju, raspršujući teže elemente. Ugljik, kisik, željezo, kalcij, u okolni plin po prvi put. Sijajući materijal od kojeg će se graditi buduće zvijezde, na koncu stjenoviti planeti. Sunce i sunčev sustav ne formiraju se sve do oko 2. rujna ove kozmičke godine. 2. rujna kada je svemir već star više od 9 milijardi godina. Zemlja se formira ubrzo nakon toga. Prvi mikrobni život na Zemlji pojavljuje se oko 3. tjedna rujna. Tijekom sljedeća 3 mjeseca ovog sažetog kalendara život postoji na Zemlji, ali je isključivo mikrobni i uglavnom nevidljiv. Prve složene višećelijske životinje pojavljuju se u 2. tjednu prosinca. Dinosauri postoje od 25. prosinca do 30. prosinca. Cijela povijest ljudske vrste zauzima manje od posljednjih 18 minuta 31. prosinca. Razvoj pisma, poljoprivrede, znanosti i tehnologije odvija se u posljednjih 10 sekundi. Svemir je prema ovoj mjeri gradio prema onome što je sada tijekom ogromnog trajanja, a mi ga promatramo u fazi koja je zapravo prilično zrela. Vrhunac formiranja zvijezda u svemiru, era kada su galaksije diljem kozmosa formirale nove zvijezde najvišom ukupnom stopom. Dogodio se prije oko 10 milijardi godina, oko ožujka kozmičkog kalendara. Od tada je formiranje zvijezda u opadanju na razini cijelog svemira. Galaksije u lokalnom svemiru, općenito govoreći, manje aktivno formiraju nove zvijezde od galaksija na visokom crvenom pomaku koje je VST sada snima. Najproduktivnija era svemira je iza njega. Ovo ima implikacije na ono što je promatrano. Galaksije s visokim crvenim pomakom, koje je VST otkriva, one nastale unutar prvih nekoliko stotina milijuna godina, bile su male, guste i s intenzivnim formiranjem zvijezda. Ta aktivnost rađanja zvijezda bila je daleko nasilnija od bilo čega što se danas vidi u usporedivim obližnjim galaksijama. Supermasivne crne rupe u središtima ranih galaksija hranile su se stopama kakve nisu viđene u većini lokalnih galaksija milijardama godina. Svemir je u tim ranim vremenima bio energetski bogatije, kaotičnije i strukturalno kompaktnije mjesto od svemira koji nastanjujemo. Trenutna era u kozmičkim terminima mirnija je. Tamna energija je dominantna i ubrzava širenje. Stopa formiranja novih galaksija usporila se na sićušni djelić svog vrhunca. Najveće strukture, jata galaksija i kozmička mreža, još uvijek rastu, ali sporije. Svemir je u nekoj vrsti kasne srednje dobi, u kojoj je njegovo najspektakularnije strukturalno formiranje uglavnom završeno i u tijeku je njegovo dugo, sporo rasipanje pod utjecajem tamne energije. Ovaj kontekst važan je za interpretaciju skale svemira. Promatrana sfera od 93 milijarde svjetlosnih godina sadrži snimku svemira u svim starostima istovremeno, jer gledati daleko znači gledati daleko unatrag u vrijeme. Obližnji svemir prikazuje zrele galaksije u relativno mirnom razdoblju. Svemir na srednjoj udaljenosti prikazuje eru vrhunca formiranja zvijezda i aktivne izgradnje galaksija. Najudaljenije promatrane galaksije prikazuju najranije epohe formiranja struktura. Cijela povijest kozmosa od prve svjetlosti do danas sadržana je unutar tog arhiva od 93 milijarde svjetlosnih godina, slojevita poput godova stabla, s najstarijim godovima na najudaljenijem rubu. Činjenica da možemo promatrati povijest svemira na ovaj način
da konačna brzina svjetlosti učinkovito pretvara teleskope u vremenske strojeve, jedna je od najsretnijih značajki kozmosa iz perspektive promatrača. Geolozi koji čitaju povijest Zemlje moraju je rekonstruirati iz slojeva stijena, iz kemijskih tragova, iz fosila davno uginulih organizama. Astronomi koji čitaju povijest svemira mogu je promatrati izravno, gledajući kako se prošlost odvija u stvarnom vremenu na različitim udaljenostima u svakom smjeru. Vremenska crta svemira nije zakopana u sedimentu. Ona je zapisana u svjetlosti, koja neprekidno stiže sa svih udaljenosti odjednom, čekajući da je pročita svatko s pravim instrumentom i dovoljno tamnim nebom. Odmaknite se od svega, od 93 milijarde svjetlosnih godina promatranog svemira, od bilijuna galaksija, od kozmičke mreže, od tamne energije i Hubbleove napetosti i inflacijske epohe. Odmaknite se do najjednostavnijeg uokvirivanja situacije. Sve što je ikada promatrano bilo kojim ljudskim instrumentom sadržano je unutar sfere promjera 93 milijarde svjetlosnih godina. Ta je sfera gotovo sigurno mali dijelić ukupnog svemira, koji je inflacija proširila na skalu daleko veću od promatranog dijela. Taj veći svemir sadrži, gotovo sigurno, svaku konfiguraciju materije koja je ikada zamišljena. Planete poput Zemlje, planete koji nisu nimalo nalik Zemlji, zvijezde svih vrsta, galaksije svih oblika, praznine svih veličina. Može sadržavati beskonačna ponavljanja svakog mogućeg rasporeda materije, uključujući rasporede koji se ne razlikuju od regije koju nastanjujemo. Čak i izvan toga, ako je vječna inflacija točna, postoje drugi svemiri mjehurići odvojeni od našeg pozadinom prostora koji se još uvijek napuhuje. Jesu li oni uistinu drugi svemiri s drugačijim fizikalnim zakonima ili jednostavno vrlo udaljene regije istog svemira? Pitanje je čiji odgovor ovisi o definicijama jednako kao i o fizici. Ono što se može reći jest da teritorij izvan promatrane sfere nije prazan. To nije ništa. To je jednostavno izvan dosega bilo koje svjetlosti koja je do sada stigla. Brojka od 93 milijarde svjetlosnih godina, kojom se otvara većina rasprava o veličini svemira, nije opis svemira. To je opis toga koliko daleko trenutno možemo vidjeti s mjesta na kojem se nalazimo, s obzirom na to koliko dugo svemir postoji i koliko se brzo širio. To je izjava o našem promatračkom horizontu. Svemir koji opisuje poznati je dio nečega čiji puni opseg ostaje među najotvorenijim pitanjima u cijeloj znanosti. Taj jaz između 93 milijarde svjetlosnih godina, koje možemo mapirati i veće stvarnosti o kojoj možemo samo razmišljati, nije jaz u svemiru. To je jaz u našem pristupu njemu. I gotovo je sigurno daleko veći od bilo čega s vidljive strane linije. Ako postoji način da se osjeti prava skala kozmosa, to nije kroz bilo koji broj. To je kroz spoznaju da je svaki broj koji nam je dan mjera onoga što možemo vidjeti i da je ono što možemo vidjeti ograničeno ne samim svemirom, već brzinom svjetlosti, starošću kozmosa i određenim trenutkom u kozmičkoj povijesti u kojem se slučajno nalazimo gledajući. Svemir nema 93 milijarde svjetlosnih godina u promjeru. To je samo mjesto gdje se nalazi naš horizont. Svemir je ono što leži iza njega u svakom smjeru, dokle god fizika inflacije, tamne energije, ravan i šireći se prostor-vrijeme zapravo seže. A nitko, još ne, a možda ni nikada, ne zna gdje je to. Ako je skala onoga što postoji tamo vani vrsta stvari koja vas tjera da se vraćate znanosti o svemiru, pretplata znači da više ovakvog sadržaja stiže čim bude spreman. Kozmosu ne nedostaje pitanja s kojima vrijedi sjediti.